Kad u pitanju ministarstvo branitelja, odnosno revizija, znači kad u pitanju revizije, instituta za medicinsko vještačenje, svih pripadnika HVO-a, pa i svih oni koji su pripadnici. U zadnje vrijeme se radi vrlo intenzivna revizija pripadnika Hrvatskog vijeća obrane i jako se i radi se vrlo intenzivno izvođenje iz tih prava. Najvećim dijelom ministre, nekad je gore u ministarstvu bilo otprilike 87.500 korisnika osobne i obiteljske invalidnine itd. Pa je s naše strane postojao otpor oko te revizije, jer je bilo rečeno kad je bila ona vlast, jer, pa je Zukan Kelez izvodio iz revizije na takav način, ali to ljudi su tužbama svi konačno vraćeni. Pa je bilo rečeno da se neće dirati revizija, ali ta revizija je znatno, znatno se povećala u odnosu na neko vrijeme. Pa ću vam, ministre, otprilike, možda ne 100%, ali 90% već podatke, a to ću vas pitati, znate li podatke za cijelu županiju. Ja ću vam reći podatke, ministre, za općinu Posušje. Općinu Posušje ove godine u prva tri mjeseca revidirano. Znači, bilo na institutu za medicinsko vještačenje negdje oko 500 ljudi. Od tih 500 ljudi, 450 ih je izvedeno iz prava. Dobili su invaliditet manje od 20%. Revizija je prekinuta 2,5 mjeseca ili 3 i nastavljena je u zadnje vrijeme. U zadnje vrijeme je revidirano nešto manje od 100 ljudi, gdje je otprilike 80 ljudi potvrđena je ona invaliditnost koju su imali prije. A 20-ak je njih ili izveden iz prava, ili im je umanjen invaliditet u odnosu koji su imali. Dobro, ti ljudi koji su izvedeni iz prava, ministre, bili su zapovjednici, kao i vi, i vi ste im bili zapovjedni, a vi ih osobno i znate. To je Šerifa Begića, Tomije Begića, Neše Gavrana, Sapujan Izulinu i Perave, Stipe, Bešića, Zagore, sve zapovjednici. I svi izvedeni iz prava. Imaju iste papire, mislim. Kao i neki kojima je potvrđeno vrijedno da se ne se posla. Ta pojava, nagon izvođenja i veliko izvođenja ljudi iz prava, u županiji zapadno Hercegovačko i ostrinjivanja dostojanstva ljudi koji imaju papire, me navodi na sumnju da se pojavile neke koruptivne i kriminalne radnje oko instituta za medicinsko vještačenje. Zato sam vas htio pitati, da li ste vi upoznati koliko ljudi je u našoj županiji revidirano na takav način, u institutu za medicinsko vještačenje, koliko ih je zadržalo invalidnost onu koju su imali, s kojom su došli na tu komisiju, koliko ljudi je smanjalo ta invalidnost, koliko ih je izvedeno iz prava. Vi to znate bolje nego ja. Kad je pitan Armija BiH, njih izvedeno iz prava negdje oko 15%. Trenutno pripadnika KBO-a izvedeno iz prava 60%. Mi kasnimo sa revizijom, eto, rahmeti ministar, mi smo to završili u ovoj godini, ali evo, izgleda da će se završiti u ovoj godini, da će se izvesti veliki broj ljudi iz prava. Mislim da ste razumili. Volio bi to pismeno. Pismo mi odgovori, tako je moguće. Znači, možete li dati nekakvo usmeno obrazloženje, mislim da sam bio jasan. Znači, koliko je ljudi revidirano iz županije, općina, koliko je zadržalo postojeću invalidnost, smanjeno i koliko ih izdržalo. Ministre, jeste vi odmah usmeno odgovorili. Hvala vam. Četiri kasnije. Hvala vam, zastupnik Ćurišić. Kako želite? Mogu usmeno kratko, pa pisano koliko samo. Zato je ja, znam koje je nestalo. Može dalje, prvi. Hvala uvaženi zastupniku Jurišiću, pozdravljam predsjednika, zamjenicu, stručnu službu, vas, uvažene zastupnice i zastupnike, predsjednika Vlade, kolegice ministre, kolege ministre, gospodu iz medija. Ja kao županijski ministar, gospodine Jurišiću, ima samo bazu podataka koje mi dostavljaju općine. Ja sam biti ovdje precizan, na današnji dan.
upravo jučer snimao za potrebe županijske zajednice udruge veterana i dragovoljaca. Znači, ratnih vojnih invalida u sustavu sad na isplati u županiji imamo 3301. Sad, trenutno, 3301. 525 nositelja ratnih odličja, 416, govorim za federalnu razinu što općine prikupe, pošalju i mi skupno ili zbirno šaljemo to na federalnu razinu. Imamo ovih iz 1A, ovih 69 starih korisnika koji su stradali u 1A i imamo egzistencijalne nagrade iz federalne razine 416 i imamo obiteljski invalidnina 568. Imam u torbi dokumenat sa službenih stranica izvučenih. Možda nije, ali je, nije problem, ne znam, jesam se konsultirali s tim ljudima kad ste izjeli ovdje imena i prezimena nekih ljudi. Kad je u pitanju Počiće, u Počiće je bilo 610 korisnika, sad je 499 na isplati. Ima podatke koliko ima njih od 20, od prve do 10. grupe, jer prve 100% dinara i nemamo, a prve imamo 14 druge skupine 100% invalida, pa koliko 90, koliko 80, znam da je 70%, sad imamo 2176. U točbi mi je dokumenat, nije problem da vam ga pokažem. Trenutno koliko rješenja, koliko je prošlo institut, što se događa na institutu, zakon o korištenju prava, kontrole zakon o korištenju prava i braniteljsko-invalidske zaštite, federalni zakon. Institut radi za potrebe Ministarstva rada i mirovinskog sustava i Ministarstva branitelja iz Domovinskog rata. Nema nikakve veze to sa ovim tijelom, županijskom skupštinom, novom vladom i samom kao ministru. Naravno, sa udrugama iz Domovinskog rata kontroliramo te stvari, provjeravamo, usklađujemo bazu, zanima nas što se događa dole, tražimo sastanak sa ravnateljem instituta, ali dobro znate i to moram ovdje reći ja. Posljedica tih navedenih ljudi koji ste vi naveli, ja je neću ponavljati, nije mali broj, ja mogu reći da je preko 2000. Posljedica toga je način na koji su ljudi ostvarili. Meni je žao da se bilo koga izvlasti iz prava, a vrlo dobro, uvaženi zastupniče, znate ko je radio i na kakav način su ljudi uvedeni u prava. I tko je to proizveo. Tako da ne bi mi ovdje etiketirali nekoga, znate vi najbolje poznaš ovdje ko je to učinio. Međutim, da li neko ima privilegiju, da li ima nekakva industrija na terenu, ja se neću pomisliti, zato ima nadležni organi u ovoj državi, nadležna tijela koja će se baviti. Ali nije baš tako drastično, kako ste vi rekli ovdje s ove govornice, ja ću vam to upisano u elektroničkom dijelu, skinut ću federalnu bazu i proslijedit ću ovdje. Federalnu bazu vidi šest Hrvata sam, ja vidim svoju županiju kroz registar korisnika prava i oni jednokratni i stalni prava, baza je javna stvar ovih svoj. Ne možete reći ovdje da je 500 ljudi izgubilo pravo u Počiću, kad je 610 bilo korisnika, a sad je 499 na isplati. Što je sad u tijeku od instituta prema federalnom ministarstvu, kome se tipka rješenje u ovom momentu, ja to ne znam. Ali moram malo biti precizniji. Ove podatke koje sam ja jesli ovdje, one su precizni i one su javni. Tako da ne umijem šta prišati o nekoj jedniku i nekoj tajnosti. Dobit ćete odgovor u pisanom obliku. Hvala. Zahvaljujem ministru Begiću, evo replika. Ministru Počiću je bilo u pravu 900 ljudi. Znači, mi možemo otići Počiću i uredni podlačiti uvijek zajedno, da sve to zajedno dobiti. Pa da gledam to, zato sam rekao precizno, vi ćete to pokupiti od ovih voditelja, odjela za branitelje pri općinama i tako da. Oni će vam to, ovo što sam rekao, ja sam bio precizan,
koliko ih je primalo, koliko ih ostalo, koliko je smanjeno, koliko je izvedeno. Pa evo vidjet ćemo to zajedno. Ja bih volio da sam ja pogriješio. Ali ja sam, gledaj, ako ovo što ste rekli, vi znate kako su ljudi ostavljajući. Da, točno. Ali što kaže, ako zbojica ljudi sjedimo i imamo iste papire. I dobili smo invalidnost 70% i vi i ja. I ljudi ti kažu, ja sam došao dole, niko me pogledao nije. Ili me je upitao kako ste. Temeljna papira, kaže, vi ste izvadili iz prava. Ako je neki liječnik nekad napisao nekakav nalaz, a ko je taj da to, evo, da se nekoga pregleda, da taj ne, da kaže to ovo što je napisano, to nije tako. Ko će, ako nekome piše oštećenje sluha, ne, 68% što nosi određenu invalidnost, pa kako će neko dođe dole, reći, ovo nije točno. Pa da eventualno ne provjeri. Znači, ovo je što sam vam ja nabrojao i x drugim sa predsjednicima udruga trebali učiniti. A postoji i odjel za branitelje Hrvatskog narodnog sabora. Znam ja čiji institut, znam ja dom rada za ministarstvo, rada sam se skrbi, znam ja rada za ministarstvo branitelja, jer znam ja i direktor instituta i trebali bi zauzeti prilike slične kriterije. Slične kriterije. Ako je neko napisao nekad nekome, da je 70% invalidni, dođe kada je nisti uopće invalidni. Drugi isti takvi papira ima, ne gleda ga, sjedi u stolici, e, majke, ti si do reda, tebi je 70%. Razumjeli smo, zahvaljujem. Ja mogu, upravo sam dobio službeni podatak iz ministarstva. U broju korisnika morala u posjeću prije početka, prije 2009. godine, ali početka revizije. Ipak sam ja bio ovim pravu. I dajmo ovdje, ja obažavam, nema pravo svak govoriti što hoće. Ali s malo odgovornosti, ako je baza podataka u općini, ili na razini županije, ili federalnom ministarstvu, dajmo samo malo odgovornosti. Hvala.